Evo danas smo u posjeti mjesnom odboru Ripenda, jednom mjesnom odboru koji je po broju stanovnika sigurno najmanji na području grada, ali je jako, jako velik po površini. Sigurno je da je ono što često volimo naglasiti, uz sam centar grada nama prioritet isto tako i svaki dio Labina, jer mislimo i smatramo da maksimalno treba sve napraviti da se život vrati u labinska sela i sigurno je Ripenda jedan dobar primjer toga. Evo tu smo svjedoci u našoj pozadini, vidi se puno novih izrađenih obiteljskih kuća, puno novih kuća za odmor. Sljedeći veliki zahvat koji smo svi svjesni moramo svi skupa nužno ovdje odraditi je upravo sanacija nerazvrstanih cesti. Nerazvrstanih cesti koje ovdje na području Ripende idu skroz od poteza na raskršću sa glavne prometnice prema Rabcu, skroz do Ripende Kosi, pa lijevo tu prema Ripendi i Vrbancima. Sigurno je pozamašna količina asfalta. Smatramo se najmanjim mjesnim odborom, ali terenski smo veliki i naša zadaća je jako teška u svemu tome što radimo. Infrastruktura nam je narušena, ali mi se jako trudimo. Jedan od prioriteta većih mjesnog odbora Ripenda bilo je dječje igralište koje smo i dobili i s time jako smo zahvalni svima i zadovoljni. Govorim u naše ime, u ime cijelog mjesnog odbora i u ime svih Repenjana. Nalazimo se na lokaciji igrališta u dvorištu osnovne škole Ivo Lola Ribar. Danas stojimo na lokaciji gdje je obnovljeno puno toga. Bio sam ovdje pred mjesec dana pa mogu vidjeti jednu veliku razliku. Pomogli smo koliko smo mogli sa materijalom, ali puno toga, puno bitnije od toga, puno ljepše od svega toga skupa je jedno druženje koje ovdje građani svakodnevno čine. Njima je to jedan dnevni boravak na otvorenom. Sigurno da je osim ovog igrališta još puno planova ovdje i za centar. Evo tu iza nas je prometnica koja je danas jedna bijela cesta, a ja se nadam da će ona vrlo brzo u idućem mandatu postati jedna prometnica koja će imati 4 spoja prema naselju, jedno na ulazu na samom početku Rudarske ulice s donje strane, jedno bi bilo ovdje prema trgu, odnosno prema crkvi, odnosno na budući parking, jedno prema sportskoj dvorani i normalno spoj poslije na glavnu prometnicu sa smjera Pule prema Zelenicama. Zadovoljan sam sa suradnjom sa gradom. Napravili smo puno stvari, počelo je sve ovako od jednog običnog igrališta za stolni tenis, a evo na kraju u suradnji sa građanima je došlo da je igralište u osnovnoj školi Ivo Lola Ribar u potpunosti obnovljeno. Postavljene su tribine, postavljene su zaštitne ograde, praktički sve ono što su mještani željeli. Mjesni odbor je prenio na grad. Grad je stvarno vidio da je tu neka pozitivna energija da se radi i evo jedni, drugi, treći, svi zajedno danas imamo možda najljepše igralište u Istri ovakvog tipa. Raduje me evo da u suradnji sa Hrvatskim cestama, državna cesta DC66 na potezu od Špara prema Rotoru, prema Kapelici i Raši, evo pomalo su imovinsko-pravni odnosi se privode kraju. Projekat ne samo ceste nego i projekat struje i sve to skupa je gotovo. Imamo planove vezano za spomenik Rudaru Borcu, tako da sve to skupa sigurno je dokaz i da radimo i da planiramo i da taj strogi centar Labina, Donji Labin pomalo ide u jednom smjeru da mu damo jedan, da tako kažem, jedan novi izgled, jedno naselje koje ima 80 godina, ali uz suradnju s građanima, u sinergiju mjesnog odbora, grada i svega skupa, ja vjerujem da možemo jako lijepo pomladiti upravo ovaj centar. Hvala.